nakon dva mjeseca, jel, pet tjedana je bilo odmora, pet tjedana priprema, smatram da smo napravili sve što smo planirali. Imali možda jedan problem, a to je odgođena utakmica sa Bešiktašom, ali nismo mogli protiv više sile. Ove utakmice sve smo iskoristili da probamo igrače na prirodnim pozicijama, na neprirodnima, da vidimo da li nam mogu pomoći u slučaju nekakvih problema kadrovskih. Odigrali, ajmo reći, dobro te utakmice s obzirom na umor koji je bio akumuliran. Imali sjajne dvije provjere sa Šahtarom gdje smo podijelili svima minutažu. Imali isto prije tih utakmica određenih problema viroznih, ali evo, sad smo se kompletirali, svi su igrači na broju. Čekamo sutra prvo kolo, dolazi nam Istra, protivnik koji je onako dosta odigrao na pripremama utakmica s jačim protivnicima, tako da očekujem da će sutra pružiti jedan dobar otpor. Trener koji gaji poseban stil nogometa, dosta discipliniran u fazi obrane sa brzim izlasima prema naprijed, gdje naravno naša koncentracija mora biti na dobrom brzom protoku lopte, da smo strpljivi u toj gradnji napada, da ne žurimo, da ne gubimo pozicije bez veze, i isto tako da preveniramo polukontru, gdje će sigurno Istra tražiti neke svoje prilike. Tako da nadam se da ćemo biti, uvjeren sam, ovo što pogotovo ovaj zadnji tjedan kad smo došli malo do svježine, dosta ozbiljan pristup treningu, dosta stvari na kojima se inzistira, tako da želimo to pretočiti u utakmicu sutra, naravno i u buduće utakmice, da se dobro prezentiramo i da napravimo sve da osvojimo 3 boda. Prije svega, dobar dan svima. Imali smo dobar odmor i dosta jake i kvalitetne pripreme. Sada smo, što kaže šef, isto došli do svježine malo i bolje se osjećamo. Nadam se da ćemo, naravno da svi jedva čekamo da počne, bila je baš duga pauza, tako da se nadam da ćemo već sutra pokazati šta smo sve radili na pripremama i koliko smo se spremili, kako sutra, tako i u budućnosti.